Prijatelji moji, danas ćemo govoriti o demokraciji i izborima u Rusiji. Znam da se već smijete. Namjerno koristim te riječi jer oni još uvijek igraju tu igru. Još uvijek imaju tu farsu. Još uvijek igraju igru parlamentarnih ili izbora za državnu dumu. Još uvijek igraju igru predsjedničkih izbora. Ne znam za koga. Možda za domaću javnost. Ali u rujnu sljedećeg mjeseca održat će se izbori za državnu dumu. Dakle, u Rusiji postoji samo jedna stranka koja se protivi ratu. Jedna stranka koja je postajala sve popularnija posljednjih nekoliko mjeseci. Jedna stranka koja je izvela djecu na ulice u znak protesta, što je zabranjeno u Rusiji. Ta stranka je Jabloko. Pričat ćemo o njihovoj priči i pogledati što im se dogodilo prije 2 dana u Rusiji. Ali prije toga želim vam predstaviti Jevgenija Kolmana, uobičajenog brbljavca i gunđela. Ovo je Prigožin našeg vremena. Volio bih da imamo boljeg Prigožina, ali to je ono što imamo, pa pogledajmo to. Zato, druže zapovjedniče, prestani sati. Prestani. Ovo je cijena našeg velikog života. Život je najdragocjenija stvar na zemlji. Uvijek je smiješno kad Rus kaže da je život najdragocjenija stvar na zemlji. Nešto tu ne štima. I ovi ovdje. 3 dana u Kurskoj oblasti. 3 dana i letit ćemo za Kijev i razbiti ga. To su obećanja ruskog vojnog vodstva u ratu. Uglavnom ih napada. Medvečuk je to gurao, ukrao novac, spremio ga sebi u džep. Tako je to, dečki, sve je to sranje. Bez poštovanja neprijatelja nema šanse da ideš u bitku. Sad, zašto stalno gledam ovog brbljavca ili ono koji se žali? Mislim, većinu vremena nema smisla, ali ponekad ima bisere istine. Ova rečenica, bez poštovanja neprijatelja, nema šanse da ideš u bitku, to je istina. Rusi su ludo podcijenili odlučnost ukrajinskog naroda. Da, ukrajinska vojska je bila izuzetno slaba 2022. Ali odlučnost naroda je ono što je zaustavilo Ruse. I oni su to podcijenili. Što znači da nisu poštovali svog neprijatelja. Šajgu, što do vraga? On je 9. svibnja pričao predsjedniku o vojsci. Gdje smo sada? Gdje je Šajgu? Kažem ti, ovo je Prigožin našeg vremena. Ovo je kao Timu Prigožin. Šajgu, Gerasimov, gdje je streljivo? Znaš onaj mim. Pa, isto tako. Gdje je Šajgu? Sve je ukradeno, sve je prodano. A ti gadovi su jednostavno ukrali milijarde bespilotnih letjelica. Pretpostavljam da misli na novac. Milijarde bespilotnih letjelica. Zbog tih dronova žele da svi poginemo. Nikad nema previše smisla, ali u onome što govori ima istine. Zato ga stalno vraćam. Prije nego što pređemo na stranku Jabloko, moramo vidjeti gdje je Putin. Jabloko u Moskvi, zgrada suda, djeca koja prosvjeduju ispred nje, ali gdje je Putin? Nije u Moskvi. Putin je sada u Novosibirsku, što je ruski grad na dalekom istoku u Sibiru. I ovaj grad rijetko doživljava promjene. Nikad se ne popravljaju asfaltirane ceste, rupe se ne saniraju, niti se kosi trava, jer tako te tvrtke u Rusiji obično posluju. Ne rade te stvari. Samo uzmu novac koji im dodijeli središnja vlada. Ali sada Putin dolazi u novi Novosibirsk. Puno se toga radi. Ovaj konkretni stanovnik prilično je zadovoljan što se radovi izvode. Kaže da bi Putin trebao češće dolaziti. Tako je. Još 3 dana do dolaska našeg predsjednika u Novosibirsk. K vragu, nove ceste, krasni prospekt. I baš onaj dio kojim će naš predsjednik ići. Detalji. Dio grada. Da se tu vozi. Tamo rade. Pogledaj koliko su strojeva doveli ovdje. Da, Rusi su navikli da svi sve kradu. Nitko ništa ne radi da grad bude u redu. Odjednom sve funkcionira. Jesmo li mi u Europskoj uniji? Jer su ulice čiste i nema rupa. Tamo sklanjaju grane. Pogledaj, sve su drveće orezali. Čak su i u Rusiji orezali brveće. Tako lijepo i uredno. Potpuno čisto. Ovo mjesto je bilo jebeno zaraslo. Polažu te grane za 3 dana. Ovako će obnoviti naš grad. Trebao bi češće dolaziti. Tko zna, možda bi nam za 1 godinu dana izgradio i novi grad. Dakle da, ovo je Putin u Novosibirsku, koji dolazi za nekoliko dana. Ovo je snimljeno 10. kolovoza. Istog dana usput, kada su se sve one gluposti dogodile na Moskovskom sudu s strankom Jabloko. I doći ćemo do toga. Kakvo je raspoloženje u Moskvi 10. kolovoza? Isti dan. Da vam to pokažem, dovešću vam ruskog Z-pjevača ili prokremaljskog, proratnog, profašističkog, ruskog profašista. Oprostite na nedostatku riječi. Je li sve loše s Rusima?
Šaman, ruska neofašistička superzvijezda, podržan od strane Kremlja. Ima tu pjesmu Ja ruski, ja sam Rus. I to je forsirao na svakom koncertu. Ljudi su pjevali Ja ruski, ali ljudi su za to bili plaćeni, ali više ne. Ljudi više ne nasjedaju na te gluposti, jer je ovo ljeto u Moskvi bilo teško. Wildberries je gorio kao najveća lomača koju su vidjeli, ali prije toga moskovska rafinerija nafte gorila je još jače. Stanovnici Moskve su pomalo siti ovog rata. Dakle, ako ovaj šaman, neofašistička superzvezda, dođe i pjeva Ja ruski, hajde da vidimo kako će to ljudi prihvatiti. Da? I sada šuti. Čeka da se narod digne i zapjeva Ja ruski. I nema ničega. Rusi, ruski ne pjevaju. I on nastavlja. Usput, ovo je on. Ako niste znali, on je gej. To je baš čudno. Neofašistička superzvijezda Kremlja je gej. To je, ne znam, nemojte mene pitati. Ovdje su kontradikcije nevjerojatne. Da, ruski, glede, ljudi to ne prihvaćaju, ne sviđa im se. Raspoloženje se promijenilo u Moskvi. Izbori su za mjesec dana. A sada, hajde da pričamo o jedinoj stranci u Rusiji koja je javno protiv rata. Koja javno obećava da moramo završiti ovaj rat. I javno je objavila da su protiv dva rata, Rusije i Čečenije, rata protiv Gruzije, aneksije Krima i invazije na Ukrajinu. Oni su protiv svega toga, a ta stranka se zove Jabloko. Ovo ovdje je predsjednik stranke Jabloko, Nikolaj Ribakov. Jabloko je sada postajala izuzetno popularna, jer su jedina stranka, kao što sam rekao, koja je protiv rata. A ljudi su sve više protiv rata u Moskvi i u velikom dijelu Rusije. Obično su Putin i njegovi kremajski suradnici dopuštali Jabloku da sudjeluje na izborima. Zadnjih 20 godina sudjeluju na izborima, ali njihov postotak je bio 1%, 2%, 3%. Toliko su mali i marginalni da se Putin nije ni brinuo zbog njih. Njihova oporbena stranka bila je toliko mala da nisu se ni trudili zabraniti ih. Ali sada su stvari drugačije. Tako su im dopustili da sudjeluju prije 2 mjeseca. Ali sada, mjesec dana prije izbora, njihov Kremlj paničari. Sve su popularniji, pa ih moraju zaustaviti. Što koriste da ih spriječe u sudjelovanju na izborima za Dumu? Tužbu stranke Rodina. Rodina znači domovina na ruskom. To je još jedna stranka koja je za rat, za Kremlj, ali nije jedinstvena Rusija. Oni su samo još jedna slična stranka. To znači da Putinova stranka ne želi biti povezana s rušenjem stranke Jabloko. Ali nije važno, to je isto. Stranka Rodina je javno optužila Jabloko. Podržavanje ekstremističke organizacije, objavljivanje materijala na svojoj web stranici u svrhu podrške međunarodnom LGBT pokretu. U 2023. godini Kremlj je proglasio LGBT pokrete ekstremističkim skupinama, što znači da su praktički terorističke organizacije. Sada optužuju Jabloko za objavljivanje LGBT informacija, a to je zabranjeno. Dakle, nema sudjelovanja na izborima. Ali uzeli su još jedan slučaj. Rodina je također rekla da je Jabloko kriv za kršenje autorskih prava, nakon što je jedan visoki član stranke citirao stihove pjesme iz sovjetskog doba Neka uvijek bude sunca. U jednom intervjuu tu pjesmu znaju svi koji su živjeli u sovjetsko doba. To je vrlo poznata pjesma u Estoniji. Imali smo estonsku verziju te pjesme. To je kao pjesma iz Staljinove ere, svi su je pjevali. Dakle, samo izgovoriti te riječi, a oni to koriste da blokiraju vašu stranku. Mislim, to je čista lakrdija. Kremlj paničari. Jabloko je previše popularan, moramo ih zabraniti. Samo pronađite nešto. To su prazni slučajevi, ali su ih iskoristili da zabrane Jabloku sudjelovanje na izborima. Zabraniti jednu od najbrže rastućih stranaka u Rusiji trenutno. Pogledajmo kako su ljudi to prihvatili. 10. kolovoza. Nikolaj Igorević Ribakov, predsjednik stranke Jabloko, dolazi na Moskovski sud. Evo snimke toga. Ljudi su se okupili. Ovo je taj tip. On je čovjek iz naroda. Reklo bi se da je nasljednik Navalnog, iako je Navalni bio dio stranke Jabloko i izbačen je. Usput, to je sasvim druga drama. Ali on je čovjek iz naroda. Ljudi se okupljaju, pozdravljaju ga i šalju ga u sudnicu da čuje svoju presudu. Što će biti?
Što će moskovski poslušnici odlučiti o stranci Jabloko? Ljudi ga pozdravljaju i bodre. Usput, ovakva okupljanja su potpuno zabranjena u Rusiji. Iz bilo kojeg razloga, mirnog ili nemirnog. Zabranjena su i ljudi obično završe u zatvoru zbog njih. Ali ova se gomila ipak okupila ispred sudnice. Ovo su mladi koji su se okupili u isto vrijeme ispred sudnice. Saslušanja su trajala 8 sati ili donošenje odluke. Dakle, to je dug, cijeli dan. Poslali su Germana unutra. Sada viču Jabloka s ruskom zastavom i viču Rusija također. Dakle, viču Rusija i ime stranke. Ovo je strogo zabranjeno u Rusiji, ne smijete to raditi. Ali ovi dečki imaju 18 ili su malo mlađi. Možete vidjeti možda 16, 15 godina, neki od njih. To je hrpa klinaca. To je vrlo popularna stranka među mladima. Inače, to je liberalna stranka. Ovakva okupljanja ili prosvjedno nastrojena okupljanja nikada ne viđate u Rusiji. Zato tome posvećujem toliko vremena jer je to tako rijetko. Hoće li uhititi svu ovu djecu? Imam odgovor na to, usput rečeno. Ali prije toga još jedan video s okupljanja. Oni su bojili ulice s onim, ne znam kako se to zove na engleskom, oprostite. Znate na što mislim, možete vidjeti. Rusija, Jabloko, sloboda. Što znači Rusija, Jabloko, Jabuka, stranka i sloboda. I to je uglavnom sve protiv rata, sve liberalne stvari. To je jako zabranjeno. Ovdje je auto sa zastavom stranke Jabloko. Sve to je toliko zabranjeno. I već je tu autobus policije OMON. Pa ovo je još uvijek policija, ali danas to više nije važno. Sigurnosne snage, unutarnje sigurnosne snage. Spremni su privesti na stotine te djece ako bude potrebno. I tada se otkriva ishod. Što je Vrhovni sud Moskve odlučio o stranci Jabloko? Odlučili su da ćemo im zabraniti sudjelovanje na ovim, znate, demokratskim izborima ove godine, jer su citirali Busektu Buđolc, neka bude sunce. To je potpuno izmišljeni slučaj hokus pokusa. Ali tada su se ljudi okupili ispred vrata i počeli vikati. Sramota. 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 I to me podsjeća na Igru prijestolja. Znate na što mislim. Ali ova mladež nije sretna, tako da policija mora nešto poduzeti. Hoće li uhititi 14-godišnjaka? Hoće li ih pretući? Jer to je ono što policija OMON, unutarnja sigurnosna policija, obično radi u Rusiji. Prebiju te i odvedu u postaju. Tamo te opet prebiju i onda ti naplate kaznu. Hoće li to učiniti djeci? Pa znamo jer su to i napravili. Ovo je sada policajac koji se obraća toj djeci. Pa to je zvučnik, on pojačava tvoj glas. Oprostite na engleskom. Ako netko ima nešto u glavi, zamolit ću vas da odete u kafić kod metroa. Imate djecu. Ako se ne raziđete, nemojte se uvrijediti. Nemojte uzimati svoje mlade iz moje ekipe. Gdje je onaj sjedi čovjek koji je ovdje stajao i vikao na vas? Pogledaj s kim imamo posla. Pripremi timove. Svi unutra, upozorio sam vas sve. Pogledaj, tko ti ovdje govori. Viši časnik koji ti objašnjava stvari. Nisi me slušao. Dakle, nedostaje nam dio konteksta, dio razgovora ovdje. Ali na kraju, on kaže da će ova djeca biti odvedena u vojne komisarijate ako se ne raziđu. Što znači da će biti poslani na front. To je ono što on govori. Vi ovdje protestirate protiv zabrane stranke koju volite. Protestirate protiv naše fašističke vlade. Poslaćemo vas na front da poginete. To je ono što on govori toj djeci. Neki od njih imaju 13-14 godina. 15-16 godina. Dakle, ovo je vrlo ozbiljno. Usput, ovo okupljanje je bilo dovoljno veliko ili dovoljno važno da ga ruski mediji prenesu. Ljudi su međusobno slali ove videozapise putem telegrama. Dakle, Kremlj je morao nešto poduzeti. Putin je bio u Novosibirsku. Već smo govorili o tome na početku videa. Oni su ušminkali taj grad. On sada vozi svoju kolonu ili obilazi taj grad. A ovo se događa u Moskvi. Dakle, moraju nešto poduzeti da spase obraz. Što oni rade? Pa ovo je Putinova kolona vozila. Hajde da vidimo što će onda spontano napraviti. Ovo je usput rečeno Putinov auto. Upravo ovdje. Sva ova djeca u Novosibirsku stoje sa strane ulice. O! Da pozdrave Putina, čovjeka iz naroda.
Wow, pogledaj svu ovu djecu. Snimaju. Znaš zašto snimaju? Jer u svakoj njihovoj učionici visi Putinova slika. Tamo gdje je prije 150 godina visio car. Sada je to Putin. Prije je bio Staljin, prije njega Lenjin, a onda Groucho. Sada je to Putin. Njegovo lice vide svaki dan. Noću na televiziji ili u školi, tamo je njegovo lice. Samo tip kojeg vide. Uzbudljivo je to vidjeti. Još uvijek ne povezuju to s time da je taj tip ubio njihovog oca. Njihova ujaka na fronti. Poslao ga je u smrt. Dakle, da, čovjek iz naroda. Evo ga. Djeca su došla snimiti ga. Vrlo uzbudljivo. Sve se ovo, usput rečeno, dogodilo potpuno spontano, zar ne? Tako spontan čovjek, ovaj Putin, mase ga vole. Ovo je ono što su stanovnicima Novosibirska poslali prije dolaska Putina. Kako bi se trebali ponašati? Stanovnicima Novosibirska savjetovano je da prekriju prozore i izbjegavaju izlazak van na dan Putinova posjeta. Jedna od upravljačkih tvrtki objavila je obavijest na temelju uputa iz policijskih agencija, tražeći od stanovnika da se suzdrže od izlaska van u boljševističkoj četvrti tijekom prolaska kolone vozila. Nemojte prilaziti prozorima zgrada. Nemojte koristiti elektroničke ili optičke uređaje i nemojte ostavljati automobile u boljševističkoj ulici ili u blizini. U osnovi ne smijete se kretati. Ne smijete se pokazivati. Mislit će da želite ubiti predsjednika. Pucat će na vas. Nemojte koristiti optičke uređaje. Nemojte koristiti dalekozor da gledate Putina kroz prozor. Pucat će na vas. A onda vani nasumično stoji tih 100 djece. Nakon ovih ludih upozorenja i uputa da ćemo vas praktički upucati ako se pokažete, jer je to opasno za Putina, ta se djeca odjednom pojavljuju nasred neke autoceste u Novosibirsku, spremna da ga pozdrave. Ovo je ruska spontanost za vas. To je to za danas, prijatelji moji. Vraćam vam se svakog ponedjeljka, srijede i petka. Svakako se pretplatite na kanal. Pridružite se mjesečnom članstvu na Buy Me a Coffee. To stvarno puno pomaže kanalu, drži me motiviranim, daje mi osjećaj sigurnosti da radim ovaj posao.